Točno 9 sati i vrijeme za još jednu emisiju Gost dana. Ovog jutra družimo se uz županijsku pročelnicu i to pročelnicu za financije. Ona je nova, ona je Marija Stojković. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo naslijedili ste gospođu Mariju, pa evo kako se osjećate na početku? Pa evo ga, sjajno da. Dobila sam ovu, ja bih rekla, jednu izazovnu funkciju. Imali sa gospođom Gemeri sam do sada imala doista jednu vrlo lijepu i korektnu suradnju. Kada sam počela raditi u županiji, upravo je to bilo kod nje kao vježbenik, ali evo ga, sad su neki novi izazovi predavnom. Pa evo, možemo se baciti odmah na konkretne stvari. Što možete reći o proračunu Karlovačke županije za 2020. godinu u odnosu na proračun za 2019. Da, po prvi puta ove godine proračun Karlovačke županije za 2020. godinu iznosi 944 miliona i 60 tisuća kuna, što je značajno povećanje u odnosu na prethodnu godinu. Glavni razlozi za ovako povećanje prvenstveno je u uputama Ministarstva financija, odnosno u uključivanju plaća zaposlenih u osnovnim i srednjim školama Karlovačke županije u proračun same županije. Mi smo ih i do sada pratili van proračunski, ali evo ove godine prvi puta ih iskazujemo u samom proračunu i što je neki iznos od nekih 200-tinjak miliona kuna. Pored toga, također značajna sredstva su vezana uz preuzimanje djelatnika Ureda državne uprave u iznosu od 12 miliona kuna i upravo ta dva razloga su glavni za ovako značajno povećanje proračuna koji obično iznosi negdje oko 650 do 700 miliona kuna, a ove godine, evo ga, po prvi puta rekordnih 944 miliona kuna. Što to realno donosi za naše građane, cijele županije, povećanje tog proračuna? Pa konkretno ova dva navedena razloga na nijedan način ne utječu na same građane, znači ovo je samo, ja bih rekla, jedno metodološko povećanje, odnosno čisto jedan metodološki način prikazivanja tih kako prihoda, tako i rashoda u proračunu. A sami proračun, ako odmaknemo ovu razliku, odnosno ovo povećanje, što će donijeti dobro za građane? Sam proračun nastavlja onaj veliki razvojni, odnosno projektni ciklus koji je započeo, koji se nastavlja u 2020. godini. Imamo značajan niz projekata koji će doživjeti svoj završetak, odnosno svoju realizaciju u prvom dijelu ove godine, ali jednako tako imamo i cijeli niz projekata koji će tek započeti u ovoj godini. O tim projektima možete nešto više reći ili? Naravno. A evo ga, ako gledamo po nekim županijskim razdjelima, možemo krenuti od školstva. Sam početak ove godine donosi završetak velike 4 energetske obnove u školstvu. Riječ je o energetskoj obnovi osnovne škole Plaški i osnovne škole Rakovica, dok je kod srednjih škola riječ o energetskoj obnovi prirodoslovne škole i energetskoj obnovi, kao i preseljenju mješovito industrijsko-obrtničke škole Karlovac. Vrijednost sva 4 projekta zajedno sa preseljenjem Mijoša je preko 25 miliona kuna. Upravo ovo dokaz je velikog projektnog ciklusa koji se događa kako u sustavu školstva, tako i u sustavu zdravstva. U školstvu također zasigurno valja istaknuti i projekt izgradnje jednodjelne školske sportske dvorane kod područne škole Kamanje. A ono što nam donosi 2020. godina, to je početak realizacije velikog, zapravo ja bih se usudila reći, jednog od najvećih županijskih projekata, to je centar kompetencija, odnosno rekonstrukcija zgrade Oružane. Cijeli projekat je vrijednosti preko oko 105 miliona kuna, a krajem prethodne godine potpisan je i ugovor o dodjeli prvih bespovratnih 45 miliona kuna. To zaista je značajan ugovor i tu treba naglasiti da je riječ o dvije naše škole, znači o našoj tehničkoj školi Karlovac, koja je jedina u Hrvatskoj imenovana centrom kompetencija iz dva područja, i o našoj trgovačko-ugostiteljskoj školi Karlovac, koja je partner
opatijskoj školi. U prvoj fazi projekta, odnosno u 2020. godini, u tijeku su pripremne radnje, odnosno priprema dokumentacije za sam postupak javne nabave, a vjerujem da bi sami radovi, konkretni ono što će građani zapravo i vidjeti, mogli biti tamo, odnosno po nekom terminskom planu na jesen. Ove godine, 2020. Tako je, tako je. Što možete reći o financijskim izazovima spajanja i preuzimanja djelatnika Ureda državne uprave Karlovačke županije? Sa 1. siječnjem Karlovačka županija preuzela je 53 djelatnika Ureda državne uprave. Riječ je o zaista jednom vrlo složenom i kompleksnom postupku. Ja bih ga rekla da smo ga vrlo uspješno proveli. Naravno da samo spajanje uključuje ljude, kao što sam rekla, njih 53, da to donosi jedne stresove, izazove kako kod samih ljudi, tako i organizaciji posla, ali rekla bih da je ono najizazovnije iza nas. Postoji tu još neko uhodavanje, postoji cijeli niz nekih otvorenih pitanja koje zapravo nam država treba dati odgovore. Međutim, evo ga, mogu reći da je doista to prošlo i više nego odlično. Što se tiče financijskog dijela, za sada je državnim proračunom predviđeno 12,4 milijuna kuna po svakoj godini za 2020. i u projekcijama za 2021. i 2022. godinu. Riječ je o namjenskim sredstvima za plaće preuzetih djelatnika i za materijalne i financijske rashode, a da li će se taj iznos povećavati ili smanjivati u budućnosti, ostaje tek za vidjeti. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana, pročelnica za financije Karlovačke županije sa mnom je danas ovdje u studiju, pa na početku ove emisije čuli smo i kako će se proračun za 2020. godinu povećati. Čuli smo i razloge. U drugom dijelu emisije voljela bi se dotaknuti svih onih projekata koje imate. Tu je i izgradnja Centra za gospodarenje otpadom Babina Gora, vrlo veliki projekt koji kreće upravo ove godine. Tako je, uz centar, ranije spomenuti centar kompetencija, znači to je veliki projekt, Centar za gospodarenje otpadom na Babinoj Gori, gdje su izdane sve dozvole, a sada upravo je u tijeku provedenje postupak javne nabave i u tijeku je sada pregled same dokumentacije i donošenje odluke o odabiru za izvođenje radova. Tako da je to jedan od velikih projekata koji kreće ove godine. Ali kada govorimo o velikim kapitalnim infrastrukturnim projektima, ne možemo ne spomenuti Nikola Tesla Experience Center na Rakovcu u pokraj Karlovačke gimnazije. Tamo su radovi također već poprilično odmakli, započeli su još i prošle godine. Evo ga, i u prosincu je potpisan drugi ugovor za nastavak radova. Tako da nam 2020. donosi ulaganje još od 8 milijuna kuna u same radove, gdje je planirano da će do kraja godine građevina biti izgrađena i stavljena fasada. Riječ je o jednom polivalentnom centru koji će slaviti, ja bih rekla, lik i djelo samog Nikole Tesle, koji je u Karlovcu zapravo, odnosno u Karlovačkoj gimnaziji, stekao jedino formalno obrazovanje. Ako govorimo o domu Nikole Tesle, kada će taj projekt završiti do kraja? Pa njegovo, znači, radovi su krenuli 2019. Nastavljaju se ovoj godini i u 2021. bi sami građevinski radovi trebali biti u potpunosti završeni i objekt stavljen u funkciju. Ajmo se malo vratiti na zdravstvo, u koje se jednako tako i županije puno ulaže kao i u školstvo. Što će se tu raditi u 2020. Zdravstvo, evo, kao i u školstvu, također sam početak ove godine donosi završetak dviju velikih energetskih obnova. Riječ je o gotovo 10 milijuna kuna vrijednoj energetskoj obnovi specijalne bolnice, bolnice za produženo liječenje Duga Resa i energetskoj obnovi Doma zdravlja Duga Resa. Pored toga, u 2020. se planira značajan iznos od 4,5 milijuna kuna za uređenje odjela urologije i pulmologije u Karlovačkoj općoj bolnici.
Pored toga, uvijek se gleda da se znači u sve naše zdravstvene ustanove sredstva ravnomjerno ulažu. 20. također donosi ulaganje i u opću bolnicu i bolnicu branitelja Domovinskog rata Ogulin, nabavku vozila kod naših, kod ustanove za zdravstvenu njegu u kući, također sufinanciranje projektne dokumentacije za energetsku obnovu bolnice u Ogulinu, ali i cijeli niz drugih ulaganja. Riječ je o decentraliziranim sredstvima i sama vrijednost svih ulaganja je negdje oko 15 milijuna kuna. Za kraj drugog dijela emisije ostavila sam gospodarstvo. Što se tu sve bude radilo u 2020. Gospodarstvo ima cijeli niz aktivnosti, naravno ono što je najvažnije i financijski najznačajnije, to je i dalje se nastavlja program subvencioniranja poslovnih u suradnji s poslovnim bankama na poduzetničke kredite. To je znači program koji Karlovačka županija provodi još od 2004. godine. Kroz sam program do sada je realizirano preko 400 poduzetničkih kredita. Prosječna vrijednost odobrenog kredita po poduzetniku iznosi negdje oko 800 tisuća kuna. Evo ga, imamo uspješnu suradnju sa nekoliko odabranih poslovnih banaka gdje jedan dio kamatne stope subvencionira Karlovačka županija, a drugi dio kamatne stope na kredit subvencionira Ministarstvo gospodarstva. Uh-huh. Je li vam poznato koliko je poduzetnika ovu mjeru kredita iskoristilo u 2019. godine? Do sada ukupno od samog početka od tog programa je 442, ali evo točan podatak za 2019. godinu doista ovo... Ja znate možda kada je bio, kada se najviše upravo tih kredita koristilo od 2004. do sada? Do sada je ukupno raspisane su bile četiri kreditne linije, ali također naš upravni odjel za gospodarstvo raspolaže takvim podacima, tako da oni imaju detaljniju analitiku. Dobro. Vjerujem da će pročelnica za gospodarstvo doći ovdje u studio pa će objasniti ovo moje pitanje, odnosno dati odgovor. Također, radite i na uređenju zgrade županije, to je nešto što kreće ovdje u 2020. godini, što imate evo reći o tome? Pa tako, zapravo krenulo još u prošle godine, također riječ je o jednom cilju koje se županijsko vodstvo stavilo pred sebe, a to je objedinjavanju svih županijskih službi djelatnika na jednom mjestu. Započeli su radovi na uređenju kako podruma, tako i prizemlja Vranicanijeve 2. Vrijednost samih ulaganja negdje oko 4 milijuna kuna i očekujemo da će radovi završiti u prvom dijelu ove godine. U redu. Idemo još jednu kratku pauzu. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana uz pročelnicu financija u Karlovačkoj županiji. Za kraj ostavili smo pa transparentno samog proračuna nekoliko navrata, pa i vaša prethodnica ovdje gostovala u ovoj emisiji, pričala je upravo o transparentnosti ovog proračuna. Stigle su neke nagrade, neka priznanja, pa evo što možete reći vi. Ako evo ga, Karlovačka županija već nekoliko godina za redom dobiva potvrdu, odnosno to je riječ o svojevrsnom priznanju od Instituta za javne financije vezano uz transparentnost samog proračuna i poslovanja. Riječ je naime o jednom projektu koji provodi Institut za javne financije, a kojim se mjeri zapravo objava nekih financijskih dokumenata kako samog proračuna, tako i financijskih izvještaja na web stranicama, njihova dostupnost javnosti. Evo ga, i ono što nam je ponos svima nama kako u županijskoj upravi, tako i osobno nama u upravnom odjelu za financije, da već nekoliko godina za redom smo među najtransparentnijim županijama u Hrvatskoj. Međutim, kada govorimo o samoj transparentnosti poslovanja koja na sebe veže i zakonitost, valja spomenuti da Karlovačka županija gotovo svake godine je i predmet državne revizije koju provodi Državni ured za reviziju. Evo ga, u
upravo i krajem prošle godine završena je revizija financijskog poslovanja Karlovačke županije za 2018. godinu, gdje su uz same financijske izvještaje i samo poslovanje kontrolirani su i svi postupci javne nabave, te nam je izraženo bezuvjetno mišljenje, što znači da nisu uočene nikakve nepravilnosti u radu, a što također govori samo o prilogu kvalitete rada same uprave, naravno svih naših upravnih odjela, pročelnika i referenata. Kada govorimo o samom proračunu, kako je stanje proračuna i što možemo reći o održivosti proračuna? Ono što je postavljeno kao temelj kod planiranja proračuna, a to je stabilnost i održivost, i proračun mora biti realan. Njegovo trenutno stanje, Karlovačka županija je likvidna, nismo zaduženi, proračun se dobro puni, ostvarujemo sve one zakonom propisane prihode. I ono što je zapravo najvažnije, a to je da evo ga, nema nekih značajnijih gospodarskih poremećaja na vidiku, niti će ga nekih izazova koji bih mogli ozbiljnije utjecati na samo punjenje proračuna, ali tako i na provođenje svih ovih ranije spomenutih projekata. Ali gledajte, svaka godina naravno nosi svoje izazove. Ne možemo ne spomenuti da je sa 1.1. započeo četvrti krug porezne reforme, spušten sa državne razine. Naravno da on će imati jedan utjecaj kako na proračun same županije, tako i na proračune ostalih jedinica lokalne samouprave. Međutim, njegov najveći efekt će se vidjeti tek u 2021. godini, tako da u tom kontekstu možemo govoriti da će ona biti nešto izazovnija, ali evo ga, za sada država brine o nama, pa je tako, predviđene su neke kompenzacijske mjere, ali da li će to biti dovoljno, ostaje nam tek za vidjeti u godini koja dolazi. Na kraju je ove naše današnje emisije, što biste poručili našim gledateljima i slušateljima? Evo, ono što mogu poručiti, da doista cijela županijska uprava i svi upravni odjeli i referenti nastojimo biti servis servisa, ono što smo si postavili kao misiju naše Karlovačke županije, i da doista samo vodstvo županije, ali i svi radimo na ravnomjernom razvoju naše županije, a u prilog tome govore i svi ovi projekti koji se rade, a koji građani izravno vide, od školstva, zdravstva, gospodarstva, socijalne skrbi, asistenata u nastavi i svih onih drugih hvale vrijednih projekata koje možda evo ga u ovom trenutku i nismo stigli spomenuti, ali koji su dio naše svakodnevnice u županiji. Evo, na samom kraju ja vam želim puno uspjeha u vašem radu i hvala vam lijepa na današnjem dolasku. Hvala vama na pozivu.